Hvala puno na prilici da ukratko predstavim rad Vijeća građana Rijeke. Upravo ste, nedavno su članovi Vijeća građana Rijeke, prvog vijeća takvog i u Rijeci i u Hrvatskoj, njih 33 koji dolaze iz vrlo različitih dijelova Rijeke, vrlo su različiti na različite načine, predalo 90 preporuka o tome kako grad Rijeka može unaprijediti mjesnu samoupravu i povećati sudjelovanje građana u procesima donošenja odluka. Inače, rad Vijeća građana tekao je kroz 7 susreta i to treba posebno naglasiti, jer je znači 33 Riječanki i Riječana koji su predstavljali Rijeku u malom imalo susrete 3 petka navečer, 3 radne subote i jedna nedjelja. Proces je tekao na način da su se članovi i članice Vijeća građana najprije detaljno upoznali sa sustavom i konceptom mjesne samouprave, u širem smislu riječi o tome kako mjesna samouprava funkcionira u Rijeci. Nakon toga su se temeljito upoznali sa građanskom participacijom na različite načine, kako bi se onda nakon 2 dana edukacije intenzivne o tome i susreli sa predstavnicima Vijeća mjesnih odbora, tajnicama mjesnih odbora, sa predstavnicima gradske uprave i sa predstavnicima udruga i građanskih inicijativa koje su aktivne u riječkim kvartovima. Proces je kulminirao danom kada su članovi i članice vijeća podijeljeni u male tematske grupe, generirali preporuke koje smo malo prije spomenuli i koje su grupirane u 5 tematskih cjelina koje su detektirane, dakle, kroz prethodne faze tog procesa i kroz javno savjetovanje koje je prethodilo prvom susretu Vijeća građana. A te teme su, dakle, informiranje građana i javnosti o mjesnoj samoupravi sa idejom da se razina informiranosti i interesa građana i za izbore za vijeća mjesnih odbora i uključivanje u rad mjesnih odbora poveća. Zatim edukacija za različite aktere o temama kojima su se bavili i članovi vijeća, uključivanje građana u procese donošenja odluka, odlučivanje građana na razini mjesnih odbora i u konačnici učinkovitost sustava mjesne samouprave u Rijeci. Da li je to paralelni sustav ili nije? Pa paralelni sustav je utoliko što je on zapravo dodatak drugim alatima koji već postoje i u gradu Rijeci i u drugim jedinicama lokalne samouprave, u kojima se neke građane na neki način pita mišljenje i u ovom slučaju preporuke o nekoj temi. Stjecajem okolnosti, dakle, tema prvog vijeća građana u Rijeci je bila mjesna samouprava u kojem su ključni akteri vijeća mjesnih odbora. Radi se, dakle, o tijelima čiji su predstavnici birani na izborima, jel? Tako da osim naziva i teme, to su dva ključna razloga zbog kojih je, kada smo te kretali sa informiranjem javnosti i građana o ovom projektu, dolazilo do ideje o tome da sada se uz vijeća mjesnih odbora uspostavlja taj nekakav, možemo ga nazvati, paralelni sustav. Međutim, ne radi se o tome. Članovi vijeća građana izabrani su i pozvani da se uključe nasumično, znači to je još jedna od karakteristika ovog načina deliberacije i participacije građana i zapravo se radi o projektu koji je imao svoj početak i kraj, dakle od prvog susreta vijeća 3.11. do posljednjeg susreta 8.12. Nakon toga njihov mandat, ako ga možemo tako nazvati, je završio, a njihov rezultat, odnosno rezultat rada i to, ja bih rekao, sjajan rezultat, su preporuke koje će dalje imati svoj život u sklopu gradske uprave. A smiješ nam otkriti neko od preporuka, odnosno šta je bilo nekako najviše u fokusu članova tog odbora, to jest vijeća? Zapravo ovih 5 tematskih cjelina koje sam spomenuo su detektirane od strane svih relevantnih aktera kao prostor u kojima se stvari vezane za mjesnu samoupravu mogu unaprijediti. Jel? Znači, počevši od toga da zapravo postoji prostor, iako zapravo sustav mjesne samouprave, po onome što smo čuli kroz cijeli proces jer smo mi učili o tom sustavu, u Rijeci funkcionira dobro i zapravo ima jako puno pozitivnih elemenata. Međutim, isto tako kao i u svim drugim sustavima ili temama, koju god temu da zagrebemo, uvijek postoji prostor za određena unapređenja. Tako da između tih 90 preporuka je teško izdvojiti jednu. I ono što mi se čini da se može reći da bilo koja od tih preporuka, ako ili kada bude usvojena, može doprinijeti tome da svi oni kojima je stalo do sustava mjesne samouprave, do razvoja zajednice, upravo na toj sjajnoj razini, može doprinijeti tome da svi oni koji rade u tom sustavu, dakle od vijećnika mjesnih odbora, tajnika, građana, susjeda, birača, komunalnih društava, stanara, suvlasnika, stambenih zgrada itd. mogu biti zadovoljniji da se potrebe građana ili problemi koji nastaju u ulici, u kvartu, dijelu ulice učinkovitije rješavaju i da se unapređuje kvaliteta života u mjesnim odborima. Ovo je bio pilot projekt ili će ovo biti u stvari nekakva praksa za budućnost? Pa ovo je definitivno bio pilot projekt, dakle stvarno prvi put u Hrvatskoj se jedan takav projekt i takva metodologija primijenila.
Ono što ja nekako očekujem i nadam se da neće biti posljednji, niti u Rijeci, niti u Hrvatskoj. Znači, radi se, znači, projekt je novi, inovativan za naše pojmove. Znači, u svijetu se razvija metodologija već više od 20 godina, koristi se na svim razinama od Europske unije, dakle, do mikrorazina kvartovskog tipa, na nacionalnoj razini. Tako da je moje očekivanje i nadanje da ovo nije prvo i posljednje vijeće građana u Rijeci, niti prvo i posljednje vijeće građana u Hrvatskoj. Po nekim informacijama i kontaktima koje smo ostvarili sa vrlo različitim akterima, mislim da je interes zapravo za tu temu kao modela i metodologije, ne samo za mjesnu samoupravu, nego za vijeća građana, izuzetno velik, tako da očekujem da će se o riječkom modelu pričati još puno u budućnosti.